Lijep pozdrav. Hoće li vozači u javnolinijskom autobusnom prijevozu na prvi dan nastave 9. rujna u štrajk? Kako stvari stoje, hoće ako vlada ne ispuni njihove uvjete, a to su 10%-tno povećanje plaća, odnosno sklapanje granskog kolektivnog ugovora, te dobivanje statusa službene osobe. Danas su počeli razgovori u resornom ministarstvu. Na sastanku su bili gosti večerašnje teme dana. Ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković. Dobro večer. Dobro vama i svim gledateljima. Te predsjednik Sindikata prometa i veza Hrvatske, Stjepan Lisičak. Dobro večer i vama. Dobro večer vama i vašem gostu, kao i svim gledalcima Hrvatske televizije. Gospodine Lisičak, dva ste se sata zadržali u ministarstvu. S kakvim ste osjećajem izašli nakon sastanka s ministrom? Jeste li zadovoljni? Da, gledajte, zadovoljni smo, relativno smo zadovoljni. Stvarno, evo, zahvaljujemo ministru na razumijevanju za probleme vozača javnolinijskih prevoza. Jedan dio smo čak donekle i dogovorili, kojim se rekao ministar da će se uključiti, a to je dio da se vozačima dodijeli status javne osobe. Ministar je vidio probleme, koji su problemi i kakvim su svim fizičkim i psihičkim napadima izloženi vozači ne samo javnolinijskog, nego vozači i tramvaja i ostalih vozila koji prevozi putnika. I on je imao razumijevanje za to i rekao da ćemo zajedno probati kod ministra Bošnjakovića da se uredi taj status, da vozači budu javno, da budu javne osobe. Da. Gospodine Lisičak, postoji li šansa da odustanete primjerice baš od 10%-tnog povećanja plaća? Gledajte, pazite, vozači su skromni, ne znam, vjerovatno ste već i upoznati da je plaća vozača negdje oko 3800 do 4200, no međutim 10% to nije puno. No međutim, to je jedan od uvjeta koji nisu mogli ispuniti, sindikati traže granski kolektivni ugovor. Međutim, jedan od uvjeta koji nisu mogli ispuniti poslodavci, pravdajući se da nije uređeno tržište za javni linijski prijevoz. Jedan put, dva put, tri put smo mi probali i konačno oni su nas uvjerili da nije uređeno javnolinijski prevoz i mi smo u ovom dijelu poslodavcima pomogli da nekako stupe u kontakt sa resornim ministarstvom, a i sa ostalim dijelovima vlade, da se proba to riješiti. Da se proba riješiti da ne bi vozači, odnosno sve te nedostaci su se prelamali preko zaposlenika javnolinijskih prevoza. I zbog toga smo mi evo zajedno poduzeli ovaj korak za obustavu 10 minuta da upozorimo vladu. Jasno, da cimnemo vladu i ostale resore da se pokrene negdje. Jasno. Ministre, što zapravo vlada može učiniti za vozače u tom javnolinijskom autobusnom prijevozu? Jako dobro znamo da su ti vozači zapravo zaposlenici kod privatnih poslodavaca. Jesu, to ste u pravu. Ja sam danas imao sastanak, kao što je rekao gospodin iz sindikata. Sastanak je bio dobar. Upoznat sam s tom problematikom već duže vrijeme, ali do sastanka je došlo danas. Što se tiče ove prve teme, a to je da vozači imaju status službene osobe, to stoji, to je opravdano. Iz razloga što to je to za njihovu sigurnost. Činjenica je da su mnogi od njih izloženi i fizičkim i huliganskim napadima, kao što se događaju oko manjina, tako su situacije i oko vozača. U tom smislu idu izmjene kaznenog zakona i stupio sam u kontakt s kolegom Bošnjakovićem koji kaže da ne vidi razlog da tom zahtjevu ne bi udovoljili. Što se tiče ovog drugog zahtjeva, a on se tiče potpisa granskog kolektivnog ugovora i povećanja plaća, vlada nije poslodavac, to ste dobro rekli. Međutim, mi razgovaramo i sa poslodavcima, odnosno vlasnicima tvrtki, najvećih u Hrvatskoj, ali i njihovim udruženjima i manjima i tako dalje. Budući da smo mi u obvezi, sukladno zakonu koji je donijet prošle godine, uvesti javnu uslugu negdje s 12. mjesecom. Što to podrazumijeva, model javne usluge? U konačnici, što bi to možda moglo značiti za plaće vozača, ako se to može povezivati? Gledajte, sve se to može povezati. Cilj ove akcije je da se to poveže. Znači, budemo otvoreni. Evo, gospodin sindikata je to rekao. Oni su htjeli pomoći poslodavcima da oni dođu u kontakt s vladom i da vlada... Pazite, mi već sad izdvajamo 400 milijuna kuna za
prijevoz srednjoškolaca po zakonu o otocima, sad ne ide 400 milijuna. Kad se uvede javna usluga, po zakonu to provode županije. Županije moraju urediti svoje potrebe i mrežu linija na svom području. E sad, s druge strane, županije kažu ljudi, nemamo mi novaca za to i tako dalje. Sad tu postoji država s ovih 400 milijuna kuna i sad će se vidjeti je li potrebno osigurati još dodatna sredstva sukladno potrebama onoga što županije odrede na svom području. Jasno. Znači, županije sad moraju vidjeti koje linije su profit, rentabilne, nerentabilne, koje su potrebe. Činjenica je da je Slavonije otišlo je dosta ljudi, da se sve malo ljudi manje vozi ili autobusima i tako dalje. Sad, to je jedno kompleksno i šire pitanje na kojemu mi radimo. Znači, danas je bio sastanak dobar. Ja ne vidim razloga da se ide u bilo kakve štrajkove. To je, po meni, suludo. Ja to moram ovdje javno reći, budući da mi smo i prošle godine imali situaciju gdje je nedostajalo sredstava za prijevoz srednjoškolaca, pa smo dodali dodatnih 60 milijuna kuna. Tako da, ali i poslodavci moraju shvatiti i sindikati da ne možemo sve objesiti na vladu, na ministarstva, na državni proračun, tako da to je ipak jedno. Iako nisu bili pozvani na sastanak, su kao potpora radnicima došli evo i njihovi poslodavci. Evo kako situaciju u javnolinijskom prijevozu opisuje predsjednik Udruge hrvatskih autobusnih javnolinijskih prijevoznika Hrvoje Meštrović. Ovdje je jedan problem koji je malo dublji. Radi se o tome da je ovdje se radi o odgovornosti da li ćete imati uslugu ili nećete imati uslugu. Znači, ovdje se isključuje, znači to isto kao da država odlučuje da li nam treba zdravstvo ili nam treba školstvo. Tako isto pitanje da li nam treba javni prijevoz. Znači, da li nam treba toliki broj škola ili nam ne treba taj broj škola. Znači, ovdje se radi isključivo o tome da vlada prihvati činjenicu koliki dio prijevoza ona je spremna financirati i to je to. Mi ne tražimo kune više. Znači, ako vlada kaže to je taj novac, samo neka kaže na koji način se taj novac raspodijeli. Istovremeno, ono što nemate u zdravstvu i u školstvu je to nerazumno bogaćenje određenih škola, razumijemo to tako, ili neodređenih bolnica. Znači, ovdje imate situaciju gdje stvarno određeni prijevoznici su u dobitku na račun toga sustava kojeg iskorištavaju. To se ne smije događati. Znači, ugovor o ranim uslugama koje je Europska propisala uredba podrazumijeva jednu liniju financiranja. Znači, ne dozvoljava višestruko financiranje što danas imamo. Gospodine Lisičak, tko se to nerazumno bogati? Koliko zapravo ima prostora među poslodavcima u javnolinijskom prijevozu za lov u mutnome? Gledajte, naše zalaganje, odnosno i mi smo malo razmatrali zbog čega je to tako da poslodavci nisu u mogućnosti isplatiti veća plaće vozačima, odnosno svim zaposlenicima javnolinijskog prevoza. Razmatrali smo i došli do zaključka da svakako bi trebalo uvesti da se subvencija računa na pređene kilometre, nikako ne na putnike. E, sada vidite šta se dešava i dobro je što gospodin iz Hrvatske udruge javnih poslodavaca rekao da neki pojedinci a u županijama imaju tu mogućnost dogovori sa nekim prevoznikom, ne znam kojim, da mu da liniju gdje ima dovoljno putnika i gdje on sufinancira putnike i normalno ta linija radi pozitivno. A sve ostale, znate da ima linija koja voze 20 km jednog putnika i on dalje dobiva po putniku subvenciju. I normalno da to, mi tražimo da se to uredi tako da bi bili svi ravnopravni u tom prevozu. Evo, to je, taj dio je problematičan. Gospodine Lisičak, hvala vam. Isto tako. Recite, zaključite. Ja sam vas htio sam reći isto tako da mi nismo tražili od vlade novac, jer mi znamo da vlada ne može dati novac i plaće radnicima, nego smo tražili samo da se uredi to tržište linijskog prijevoza autobusa. To gospodine je bilo Lisičak, isto hvala tako vam da vam na uključenju kažem u večerašnju temu dana. Gospodine Butković, idemo korak dalje. Dakle, zahtjeve nemaju samo vozači i prijevoznici, već i bajkeri. Udruga Karavana za život, Bajkeri na cesti, najavila je da će ovoga vikenda čak 4000 motociklista blokirati granične prijelaze, naplatne kućice, ne znam, trajektne luke. Optužuju vas da ste im obećali svašta nešto, a zapravo to niste ispunili. Oni traže zaštitne ograde na cestama, donošenje novog znaka zahtjevna dionica za motocikliste, primjenu boja otpornih na proklizavanje pneumatika, bitumensku ispunu prometnice s posipom od kvarcnog pijeska, prekidanje prakse
poskupljenja cestarina od 10% u sezoni za motocikliste. Također i traže smanjenje cestarine za 50% u odnosu na automobile. Što od ovoga možete ispuniti? Ma gledajte ovako, mi smo održali nekoliko sastanaka. Prvo vidio sam to priopćenje i najavu tog prosvjeda. Gdje se navodi da sam ja negdje izjavio da su oni marginalna skupina koja ne voli svoju zemlju. Ja to nisam nigdje rekao, niti to moj izričaj. Tako da mi smo već to demantirali, ali pustimo to po strani. Održalo je nekoliko sastanaka i ono sve što se tiče Ministarstva mora, prometa, infrastrukture, pravilnike što je trebalo dopuniti vezano za znakove, zaštitne ograde, što su i Hrvatske ceste i Hrvatske autoceste već stavljale u svoje planove poslovanja i tako dalje. Sve to stoji i mi na tome radimo. Naravno, ne možemo sve riješiti preko noći. Spuštanje cestarine, vi znate da smo mi 5,5 milijardi kuna dužni, da smo mi uveli 10% sezonsko povećanje cestarina u sezoni. Nismo to napravili, nismo htjeli prodati autoceste, nismo ih htjeli monetizirati. S druge strane, mi rješavamo crne točke na državnim cestama. Jedan program koji financiramo, koji je isto tako i za, ne samo za motocikliste, nego i za aute i sve sudionike u prometu, dobrodošao. Na svim državnim cestama, to je projekt koji smo nedavno potpisali. Znači, sve radimo na tome da povećavamo sigurnost na našim cestama. Ovo sad što se, mislim, to je, jeli, okej, to je svakome dozvoljeno da čini. Jesu li ovo realni zahtjevi? Pa nek to ocijene naši građani. Ja ću dati, evo, pozvati naravno još jednom i ne samo tu udrugu, nego sve, da ih obavijestimo o svemu onome što to radimo. Mislim da s jedne strane govorimo o povećanju plaća i ljudima kojima je to osnovno za funkcioniranje i za život. To mogu razumjeti. E sad, treba pitati građane što misle o motociklistima i što misle o najavi njihovog prosvjeda da će, ne znam, zablokirati ili autoceste ili granične prilaze. Vidjet ćemo što će se dogoditi za vikendom. Niste samo ministar, već i potpredsjednik HDZ-a. Čini mi se da je u tijeku sjednica predsjedništva HDZ-a u Središnjici. Je li tema Milorad Pupovac koji je zapravo Hrvatsku na neki način usporedio s NDH? Jeste li za raskidanje koalicije s Pupovcem? U tri rečenice. Ne mogu vam reći što se govori na predsjedništvu jer sam ovdje. Ne znam, nisam tamo. Što se tiče gospodina Pupovca ove situacije, mislim da treba smiriti tenzije. S jedne strane stvarati klimu u Hrvatskoj da ju vlada stvara ili ne znam tko, da su ugrožene manjine, to ne stoji. Ovo su pojedinačni slučajevi koji se događaju i od toga sad stvarati tenzije mislim da nije dobro. S druge strane, izjave gospodina Pupovca da je uspoređivati današnju Republiku Hrvatsku koja je stvorena na Domovinskom ratu i tako dalje sa NDH-om, to nema. To je suludo i to naravno treba osuditi, ali ponavljam, treba smiriti situaciju, tu retoriku promijeniti definitivno, jer nas ona nikud neće dovesti. Hvala vam, ministre, za večeras. Hvala vam. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav.